Dobar dan, pratite OBN Info, ja sam Adrijana Kurtiš. Evo su vijesti dana. Miroslav Cerar, predsjednik Vlade Republike Slovenije, boravi u službenoj posjeti Bosni i Hercegovini. U Srebrenici je položen kamen temeljac za početak gradnje vrtića za 150 djece. Odblokirani svi računi Agrokoru nakon što je Ante Ramljak imenovan za vanrednog povjerenika za Agrokor. Objavljen video bombaških napada Idila na koptske crkve u Egiptu. Predsjednik Vlade Republike Slovenije Miroslav Cerar boravi u službenoj posjeti Bosni i Hercegovini. Pred zgradom institucija Bosne i Hercegovine uz vojne počasti dočekao ga je predsjedavajući vijeća ministara Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić. Nakon održanih sastanaka sa BH zvaničnicima poručeno je da dvije zemlje imaju prijateljske odnose te da Slovenija podržava Bosnu i Hercegovinu na putu evropskih integracija. Bosna i Hercegovina i Slovenija u bilateralnim odnosima nemaju otvorenih pitanja, jer je ono koje se odnosi na staru deviznu štednju riješeno presudama Evropskog suda za ljudska prava, rečeno je nakon susreta Denisa Zvizdića i Miroslava Cerara. Veoma cijenimo dosadašnji angažman i izuzetne napore koje je Slovenija uložila u cilju implementacije presude Ališić. U ovome trenutku isplate su u toku, do sada je isplaćeno skoro 30 miliona eura. Premijeri su istakli da Bosna i Hercegovina i Slovenija imaju dobre prijateljske odnose, te da Slovenija podržava našu zemlju na putu EU integracija. Jer želio bih ovdje naglasiti da jedno mora biti jasno. Slovenija je bila i ostaje prijatelj Bosni i Hercegovini i to će biti u budućnosti. Želimo sve najbolje, želimo poduprijeti Bosnu i Hercegovinu u njezinom ekonomskom, socijalnom razvoju, u razvoju na svim drugim sektorima, ali posebno na njezinom putu ka evropsko-atlantskim integracijama, na putu u Evropsku uniju i NATO. Na Sloveniju možemo računati kao na našeg istinskog prijatelja, to je ono što nas raduje i što će nam sigurno pomoći na našem putu u evropske integracije, koji je, kao što znate, dosta težak i dosta kompleksan. Za Sloveniju je ekonomska saradnja sa Bosnom i Hercegovinom veoma značajna, kaže Cerar. Bosna i Hercegovina se nalazi na trećem mjestu po ukupnoj vrijednosti slovenačkih investicija u inozemstvu, a to je 480 miliona eura. I kao što je već bilo rečeno, slovenačka preduzeća zapošljavaju oko 15.000 radnika ovdje u Bosni i Hercegovini. Cerar se sastao sa predsjedavajućim i zamjenicima oba doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, te sa predsjedavajućim i članovima predsjedništva naše zemlje. U popodnevnim satima održao je predavanje studentima i Fakulteta političkih nauka u Sarajevu. Svi računi Agrokora i njegovih firmi danas su odblokirani. Do ovoga je došlo nakon imenovanja Ante Ramljaka za vanrednog povjerenika Agrokora i postignutog dogovora sa dobavljačima i koordinacijom banaka. Premijer hrvatske vlade Andrej Plenković je rekao kako je imenovanje Ante Ramljaka za vanrednog povjerenika za Agrokor politička odluka kojom će se stabilizirati trenutna privredna situacija u Hrvatskoj. Ključno je da dođe do svježe likvidnosti, dakle novih sredstava koje su vjerovnici, kreditori, banke spremne dati Agrokoru. Na taj način do Uskrsa osigurat će se i isplate plaća zaposlenicima i početak isplate tražbina prema dobavljačima. Ramljak je rekao da predstoji teška bitka za Agrokor, ali da će učiniti sve da se normalizira stanje u ovoj kompaniji. Pokušat ću zajedno sa svojim timom, kojeg već imam u pripremi, osigurati da smirimo tenzije oko kompanije, da vratimo povjerenje, dobavljača, da vratimo povjerenje vjerovnika, banaka. Nakon imenovanja Ramljaka, Trgovački sud u Zagrebu je zabranio pokretanje i vođenje parničnih, ovršnih, upravnih i drugih postupaka protiv Agrokora i njegova 24 povezana i ovisna društva u Hrvatskoj.
Time je omogućena deblokada računa koncerna i njegovih firmi. Postignut je i dogovor sa dobavljačima i sa koordinacijom banaka. Banke su se danas dogovorile da će osigurati dodatnu likvidnost u visini od 150 miliona eura. Operativna provedba ovisi o kreditnim odborima banaka, a detalje će se dogovoriti sa povjerenikom Republike Hrvatske. Polažemo veliku vjeru i nadu da će sustav profunkcionirati i naravno danas smo se dogovorili da ćemo pustiti protok roba, da ćemo napuniti dućane i da ćemo pozvati isto tako svoje zaposlenike da kupuju u Konzumu kako bismo što više omogućili sustavu da generira novi novac i da počne servisirati svoje dospjele obveze kako prema dobavljačima tako i svima u lancu koji su bili u poslovnom ciklusu. Svi zajedno su pozvali kupce da kupuju domaće proizvode sa hrvatskih polica. Rodbina, prijatelji i studenti obilježavaju pola godine od tragične smrti studentica Selme Agić i Edite Malkoč. Podsjećamo, studentice je automobilom usmrtio Sanjin Sefić, protiv koga se vodi suđenje u kantonalnom sudu u Sarajevu. Studenti i profesori Filozofskog fakulteta u Sarajevu izašli su na mirno okupljanje povodom 6 mjeseci od smrti Edite Malkoč i Selme Agić. Polaganjem cvijeća pokazali su da Selma i Edita nisu zaboravljene, da njihove obitelji imaju podršku. Poručili su da će pozorno pratiti sudski proces zahtijevajući najveće kazne. Skup će biti održan i večeras u 21 sat nedaleko od mjesta Selmine i Editine pogibije, a trajeće sve do 22 sata. Posebno će se obilježiti vrijeme pogibije u 21.40 kada je 10.10.2016. Sanjin Sefić, vozeći brzinom od 105 km na sat, prošao kroz crveno svjetlo i svojim automobilom usmrtio dvije studentice Filozofskog fakulteta, nakon čega je pobjegao s lica mjesta. U periodu od 9 do 10 sati, gdje će biti porodice Dite i Selmi, tu će biti oni kojima je podrška najpotrebnija i na taj način ćemo zajednički odati počast Selmi Editi i odati, to će biti kruna naše borbi protiv neadekvatnog sistema kojim se suočavamo. Nedavno je u kantonalnom sudu u Sarajevu Sefiću i njegovim pomagačima, sestri Sari Sefić, Dini Aliću, Amaru Salihoviću i Saudu Nišiću, počelo suđenje. U sklopu dogovorenih aktivnosti tokom investiciono-razvojne konferencije Srebrenica 2015. u ovom gradu danas je položen kamen temeljac za početak gradnje vrtića za 150 djece. Srebrenica bi do 9. mjeseca ove godine trebala dobiti novi moderan vrtić, a tim je povodom danas postavljen kamen temeljac za početak građevinskih radova koji će financirati Vlada Republike Srbije. Deca Srebrenice danas su najvažniji resurs same Srebrenice i zato mi je drago što smo danas ovde i zato mi je drago što smo zajedno postavili kamen temeljac, da taj kamen temeljac bude zaista temelj ne samo ovog obdaništa, nego da bude temelj zaista naše buduće dalje saradnje. Danas smo položili kamen temeljac za budućnost ovoga grada. Položili smo kamen temeljac za obdanište, za djecu ovoga grada, koja će tu moći doći da provode vrijeme zajedno, da rastu zajedno, da se igraju i da se vole. Načelnik Srebrenice kazao je da je Srebreničanima neophodno pružiti bolje uvjete za život i rad, te zadržati stanovništvo u ovoj općini. Svi su iskazali opšte zadovoljstvo na ovakvu saradnju između Srba, Bošnjaka i svih onih koji žive u Srebrenici, a ovaj objekat će pokazati da nama treba i zajedništvo, suživot, mir, poštovanje, a ova djeca zajedno idu u obdanište. Bošnjačka i srpska djeca zajedno idu u školu i to će da nastavi u budućnosti. Srbijanska vlada je na investicijsko-razvojnoj konferenciji Srebrenica 2015 obećala donaciju od 5 milijuna eura. U Egiptu je proglašeno vanredno stanje nakon dva bombaška napada na koptske crkve i 44 mrtvih, za što je odgovornost preuzela Islamska država. Vanredno stanje u trajanju 3 mjeseca najavio je šef države Abdel Fattah al-Sisi. On je održao prkosan govor u predsjedničkoj palači nakon sastanka Vijeća za nacionalnu sigurnost kako bi raspravljalo o napadima na crkve. Radi zaštite i očuvanja zemlje proglašavam vanredno stanje koje će stupiti na snagu nakon što se poduzmu sve zakonske i ustavne mjere.
Prema posljednjim informacijama, najmanje 44 su osobe poginula, a više od 100 je povrijeđenih u jučerašnja dva bombaška napada ISIL-a na koptske crkve u Egiptu. Ministarstvo unutarnjih poslova ove države objavilo je i video snimku napada. Al-Sisi je optužio druge zemlje da potpiruju nestabilnost u Egiptu, ali izbjegao je reći na koga misli. Egipćani su spriječili zavjere i napore zemalja i fašističkih terorističkih organizacija koje su pokušale da kontrolišu Egipat. Rat protiv pripadnika Islamske države bit će dug i bolan. BBC piše kako tijekom vanrednog stanja policija može uhititi bez naloga i pretražiti domove ljudi. Napadi su se dogodili na jedan od najvažnijih datuma u kršćanskom kalendaru koji obilježava triumfalni ulazak Isusa Krista u Jerusalem, kao i nekoliko tjedana prije očekivane posjete pape Franje. Egipatske crkve za 7 godina bile su mete 33 napada. U jednom danu zapaljeno je čak 36 crkava. I još ćemo o vremenu. Sa sjeverozapada se očekuje jače naoblačenje koje će usloviti kišu i pljuskove. Padavine neće biti obilne. Moguća je slaba grmljavina. U Bosni padavine od sredine dana, u Hercegovini naoblačenje poslije podne. Padavine se očekuju uglavnom u sjevernim područjima. Na zapadu i istoku Hercegovine lokalno kratkotrajni pljuskovi. U noći na srijedu smanjenje oblačnosti. Najviša dnevna temperatura sutra većinom između 15 i 20. Na jugu zemlje do 23 stepena. Toliko u Obeninfu, nastavku slijedi kolega Adis Hadžić i sportske aktuelnosti. Doviđenje.